Djeco, poplave su prošle, ali opasnost nije. Zato poslušajte zlatna pravila o ponašanju nakon poplave. Sredstva za čišćenje ruku, vode i prostora nemojte koristiti sami. Lijekove, tablete i vitamine smijete uzimati samo kad vam ih daju roditelji ili ljekari. Tabletice koje služe za čišćenje vode nipošto ne smijete sami koristiti. Ako ugledate oružje, bombu ili minu ili nešto što podsjeća na to, pozovite odrasle osobe, roditelje ili policiju.